Na vaše prvo pitanje, kada ste se prisjetili kako je cijela stvar krenula, negdje krajem prethodnog saziva Sabora postavio sam na aktualcu zastupničko pitanje premijeru Plenkoviću da li zna koja je prosječna stanarina u tom trenutku bila za stan od 60 kvadrata u Zagrebu. On mi, vrlo netipično za njega, jer on u svakoj supi bude peršin, inače kad na aktualcu, u potpunosti je ignorirao moje pitanje. Dakle, on uopće nije imao odgovor, odbio je odgovoriti na njega. I nikad poslije ni u pisanom obliku mi nije odgovorio na to pitanje. Ali to vam je dosta ilustrativno. Dakle, stambena politika, odnosno nedostatak stambene politike je jedan od glavnih propusta i glavnih, ono, najgorih šteta koje su napravili Plenković i njegove vlade do sada u Hrvatskoj. Zašto? Zato što ih to uopće ne interesira. Cijela ta ekipa, kad im pogledate imovinske kartice, vidite da oni uopće nemaju dodira, oni su svi dobro situirani i više nego dobro situirani, oni vjerojatno nemaju ni društvenog kontakta sa ljudima koji nisu stambeno zbrinuti. Dakle, kako bi oni mogli uopće znati da je to nekome problem i kako bi uopće mogli imati interesa za to? Zašto bi jedan Plenki morao znati koliko stanarinu plaća neko u jednom Zagrebu ili u jednom Splitu? Evo, to vam je dosta ilustrativno zašto ih ta tema zapravo uopće ne interesira.